Poštovani gledatelji Z1 televizije, dobrodošli u nedeljnu emisiju Od polja do stola. Ostanite s nama, evo što vas očekuje. Udruga Bregovita Hrvatska organizirala je svoju prvu anpremijer izložbu vina. 5 godina nakon osnivanja, regionalna organizacija vinara i vinogradara Bregovita Hrvatska organizirala je svoj prvi en premijer s ciljem predstavljanja mladih vina prošlogodišnje berbe i vina starijih godišta koja će tek izaći na tržište, kaže predsjednik udruge Miroslav Polovanec. Inače su vinari Bregovite Hrvatske sudjelovali na en premijeru Istre ili Dalmacije u jednoj susjednoj sobi kao jedna mala udruga. Danas je prvi put da Bregovita Hrvatska, udruga vinara ove središnje Hrvatske koja se prostire na 9 županija, organizirala sami, smo to organizirali ne preko nekih firmi, an premijer, ili mi se svađamo da je to okušanje mladih vina Bregovite Hrvatske. Dakle, to je jedna premijera mladih vina koje su nakon teške vinogradarske prošle godine došla konačno na stol, pa i za naše ugostitelje i kupce, da probaju prije nego što su se vina stavila na tržište. Tu ima i vina koja nisu sve u berbi 23. nego su i stari, ali su odležavali i sad idu u promet. Dakle, svi mogu onda kušati takva vina. Znači, imamo 38 izlagača i preko 160 različitih vina. Znači, kak za Bregovitu Hrvatsku velimo da je kolijevka pjenušaca, sigurno je najveći broj pjenušaca, pa uz puno mladih, pa poneko crno vino staro godinu dvije. Manifestaciju je u ime Zagrebačke županije pozdravio pročelnik za poljoprivredu Josip Kraljičković. Naših 10 vinara koji su dio ove udruge Bregovita Hrvatska, sukladno zakonu o vinu je osnovana, ona radi prije svega na marketingu vina i vinara toga područja, a to područje je 9 županija, među kojima je Zagrebačka sa najvećim brojem i vinara i vina. Znači, zamisao ove manifestacije da se nova vina koja još nisu u prodaji da se predstave ovdje, znači mogu pravilo biti vina posljednje berbe ili vina koja su više godina proizvedena, odnosno u boci, ali idu u promet prvi puta u ovoj godini. Čime se predstavlja vinarija Voštinić Klasnić na ovoj manifestaciji? Pa sa škrletima svakako, dakle predstavljamo eto 4 etikete škrleta, pjenušac od škrleta, škrlet redovna berba, mlado vino, škrlet unikat kasna berba i jedan stari škrlet natur. Malo muškata i 2 crne etiketice, uglavnom škrleti su u fokusu. Što kažu posjetitelji? Pa eto, ljudima smo pokušali približiti kakva je ovogodišnja berba, da vide malo što ih čeka za sezonu, kako na moru, tako i na kontinentu. Iz Esplanade odlazimo na Plešivicu u vinograde obitelji Sirovica. Dočekao nas je Marko Sirovica, najmlađi vinar u Hrvatskoj, koji je preuzeo brigu o obrtu za vinogradarstvo i vinarstvo koje je pokrenuo njegov otac Stjepan. Obrt sam preuzeo 2023. godine, znači sad sam već godinu dana vlasnik, a preuzimanje čisto u boljem smislu radi noviteta i svega, pošto sam mladi poljoprivrednik, imam veće šanse za postići nekakve poticaje i promovirati sebe u vanjskom svijetu. Ali je tradicija duga? Tradicija je dugotrajna, traje 35 godina od mog oca, a prije toga još njegov otac je isto započeo vinogradarstvo, samo u manjoj mjeri. Ja sam završio tečaj za vinogradarstvo i vinarstvo, someljerstvo prvu razinu za sad samo, uskoro idem na drugu razinu, spremam se za ispit. Master of Wine, znači diplomu imam prvu razinu isto iz Londona i stalno se educiram, idem na svakakva, ajmo reći, someljerska druženja gdje kušamo vina i pričamo o tome i sa kolegama vinarima isto stalno. Možemo malo sada o vinogradima, gdje su sve nasadi vinograda? Pa naši svi nasadi su tu u krugu nekako ovih 2 kilometra, sve nam je jako blizu i pristupačno, do svega imamo svoje puteve, imamo 25.000 vinovih loza, širimo se svake godine, kupujemo stalno položaje koje ćemo opet zasaditi na novo. Od sorti imamo graševinu, bijeli pino, silvanac zeleni, rajnski rizling, crni pino, portugizec i malo Dornfeldera i nešto šardoneja.
Većinom planiramo na južnim padinama saditi jer je najbolje, znači, sunčani sati. Sve u svemu, sve je tu blizu i to gledamo da se okrupnjujemo čim više na jednim položajima. Sve obavljamo sami u obitelji, znači bili smo četvero člana do nedugo, sad smo petero člana obitelj, dobili smo prinovu, još jednu sestru malu, pa smo sad malo manji sa radnom snagom, znači samo troje, otac, sestra i ja. Ali sve stignemo sami, radimo predano tom poslu od jutra, znači za nas ne postoji odmor. I subote, nedelje, blagdane, sve radimo. Obilasku vinograda i podruma obitelji Sirovica pridružio se i pročelnik za poljoprivredu Zagrebačke županije Josip Kraljičković i Markova sestra Silvija, koja je nedavno diplomirala na Agronomskom fakultetu. Evo, prilika je da čestitam Silviji na diplomi. Dobili Hvala. Smo u Lokošinom dolu novog agronoma i to stručnjaka za vino, mm-hmm. vinarstvo, pa evo, živjeli čestitam, i bratu koji je to također pripomogao. I volio bih da nam kratko kažete što ste vi kao dijete vinogradara, vinara, donijeli posebice na vaš fakultet i što je fakultet vama dao, što očekujete da ćete vi da vratiti ovdje na vaše gospodarstvo. Pa da, ja sam od uvijek znala da ću studirati agronomiju i kasnije diplomski smjer vinogradarstvo i vinarstvo, ali jednostavno to bilo kroz cijelo moje školovanje, moj život vino i sve to me jako zanima i rad u vinogradu i rad u podrumu i kasnije na tržištu, to je jednostavno nešto što me ispunjava kroz cijelo moje školovanje, tako da nije bilo drugog izbora osim agronomije, da. Što biste sad, s obzirom na iskustvo od kuće i na fakultetu, imate neki prigovor što bi se moglo popraviti da budu bolji studenti, da budu bolji diplomirani inženjeri da dolaze s fakulteta? Aha, pa svakako više prakse bi se trebalo uvesti, baš u podrumima i tako. To svakako fali na faksu, ali nema dovoljno. Samo je praktičnog rada. U vinogradu čak i ima, ali u podrumu tu zaostajemo malo, da. Tako da svakako više prakse u podrumu. Baš na... S obzirom da sad na Plešivici smo i poznati ovaj kraj, što biste preporučili vinogradarima, koje sorte da ovdje sade, po vašem stručnom znanju, nekom iskustvu koje imate u obitelji? Pa svakako Pinot Crni. To je jedna od, to će i postati jedna od vodećih sorti sigurno i je sada. Da, zašto Pinot Crni? Pa zato što je vino koje se može iskoristiti i kao... Bog pjenuša samo. Da, i za pjenušac, može se raditi i Blanc de Noir pjenušac od njega, može se koristiti ovako za butelje, za čisto vino. Ovo je baš odličan primjer gospodarstva, vođenja gospodarstva, koje je iskoristilo i ono što daje dragi Bog, ova priroda, ali što daje uprava. Znači, grad, županija, tako da je i Marko mladi gospodar, mladi nositelj gospodarstva upravo da iskoristi i potpore koje pripadaju mladom gospodarstvu, gospodaru, tako da županija ima 50-70% intenzitet potpora za mlade poljoprivrednike, to Marko iskoristio ovoj godini. Također su ovih prijašnjih godina iskoristili gospodarstvo Sirovica za podizanje vinograda i opremanje i svojeg podruma, ali i sada kušaonice. Držim da je ovdje baš primjer gdje je taj novac odlično iskorišten. Znači, nastavlja novi gospodar koji će biti bolji od onog prethodnog, što je normalno, to moramo očekivati, nemojte drugdje, što dolazi nova gospodarica u smislu ovdje buduće sadašnja kolegica koja će to razvijati stručnog stajališta, a ono što sad svima želimo pripomoći da pojedinac ne znači ništa, trebamo stvarati obitelji. Znači, oni su ovdje primjer, to možete čuti njihovog tatu, da obrađuju 3 i više hektara vinograda sami, bez radne snage. Znači, obitelj, njih, dvoje djece, tata i mama, i to je moguće. Znači, oni moraju razmišljati na način da je obitelj temelj i osobnog i ovog društvenog razvoja. Silvinoj diplomi nazdravili smo uz miks starih plešivičkih sorti.
Ovo je miks, to su stare sorte, stare plešivičke sorte, poput Štajerske biline, Plavec, Žuti, koji i dalje proizvodimo. To je jedna uspomena mog oca na njegovog oca. I dalje zadržavamo to i sad ćemo uskoro u 6. mjesecu izaći s tim na tržište pod novim imenom. Možemo ga čak i otkriti, Depasement, francuska riječ, koja zapravo vraća nas u prošlost gdje su bili jako lijepi događaji, a možda nekad i ružni, ali opet se ta sentimentalnost vraća na to sve. Za potpuni užitak sve većeg broja domaćih, ali i stranih turista, otvorena je i kušaonica Vinotočje Sofija, gdje su nas Silvija i Marko upoznali sa svojim vinima. Evo, možemo početi redom. Prvo vino koje vam mogu predstaviti je Pinot Bianco, Berbe 2023. To nam je ujedno i nova etiketa koja izlazi na tržište. Vino je jako svježe, izražene mineralnosti i ugodnih je kiselina. Zatim imamo Riesling Rajnski 2021. To je vino koje je odležavalo godinu i pol u velikoj drvenoj bačvi. Zatim slijedi punjenje u bocu. Pjenušac 5 nat od Graševine, isto 2021. A evo, dalje može Marko. Ovdje je jedan crni Pinot, Berba 2021. Znači, on je 12 dana maceriran. Nakon toga ide u drvenu bačvu kad se ispreša. Dio odležava nekako ovih godinu i pol, 1500 litrne hrastovoj bačvi, koja je nova. Prelijep ovako aromatično vino koje ima i jako dobru svježinu, ugodan balans. Na početak mon cheri na nos, znači čokolada, višnje, kasnije ima u aftertaste jagode, šumske jagode, baš puno voća. Kjorijan Graševina, Berba 2021. Znači to je Graševina starinski štih odrađena, 3 dana je lagano macerirana, nakon toga ide isto u drvenu bačvu gdje odležava oko 6 mjeseci, nakon toga inox malo da se, ajmo reći, isčisti i onda ide u bocu. Macerat jedan od Rajnskog Rieslinga, ovakav još nije viđen, ajmo reći, ni u svijetu. 390 dana je macerirano na kožicama u barik bačvi, nove barik bačve sa vratima. 390 dana je unutra, razvijaju se strašne arome, ima jako puno začinskog bilja, čak skroz do ružmarina dolazimo, ima opet tu i kandiranog voća i svega. I ovdje je tu Don Siro Pjenušac 2019. godina, koji čeka svoju degoržaciju, znači držimo ga minimalno 4 godine na kvascima, nakon toga ide proces degoržacija gdje se zapravo boca okreće na kontrastranu, ona je puna taloga unutra radi sekundarne fermentacije, vrti se otprilike nekako ovih 2 tjedna do mjesec dana da sav taj talog padne dole, nakon toga ide u led, pošto ne koristimo stroj, nego radimo sve ručno. Stavljamo ga u led da se zamrzne, otvorimo ga van, od pritiska unutra CO2 će se ispucati taj talog van, boca se malo očisti, ako treba se dotoči sa drugim pjenušcem i nakon toga zatvaranje ide gore, znači normalno pluto, kapica, etiketa i sve, ali još čekamo onda barem 4 do 5 mjeseca i izlazimo na tržište van. Gospodine Stjepane, jeste ponosni na svoju djecu, evo oni nastavljaju vašu tradiciju i tko radi bolja vina, vi nekad ili oni danas? Pa jako izrazito mogu reći da sam ponosan na njih jer evo imamo inženjera u familiji, mladi čovjek koji je preuzeo znači gospodarstvo, apsolutno dajem sve nade u njih, a sad ko radi bolja vina, svako vrijeme nosi svoje breme, znači trebamo slijediti trendove, a tu su mladi da pokažu neka nova vina, neki novi način prerade, znači nove trendove u svijetu koje mi još niti ne znamo, znači trebamo tržištu ponuditi prirodnija vina, to ne znači da ta vina moraju biti jako bistra, da moraju biti idealne boje, priroda nosi svoje, uvijek. Znači da recimo ta prirodna vina neki put na oko nisu baš najljepša, ali težimo tome da isto kao jabuka prirodno uzgojena, znači ona je možda malo onak, budemo rekli, smežurana, nije najljepša, ali sigurno je prirodna i zdravija. I ukusnija poslije. Znači da idemo sa čim manje pesticida,
Recimo, mi smo primijenili već 10 godina ne špricamo travu u vinogradu. Znači, ne možemo možda napraviti sve ekološke, ali radimo ekološkije. To znači da idemo čim moguće na prirodniji način. Radimo na tome da se radi sve strojno, jer nema radne snage, pa smo naše strojeve prilagodili recimo za obradu da se čim manje koristi ljudska ruka, ali da bude čim manje pesticida. U planu nam je uskoro sad napraviti sami svoje amfore, glinu smo već naručili iz Gruzije, sami ćemo znači raditi posude svojih, ajmo reći, kapaciteta koje želimo, peći ih sami isto tako i nakon toga ćemo raditi betonske isto cisterne, poznatije pod betonsko jaje. Volimo raditi sve svojim rukama, istražiti to, ući u dubinu toga da bi kasnije mogli to sve proanalizirati kroz vina koja ćemo dobiti. A na kraju Marko nam je predložio i vina za uskrsne blagdane. Pa prvo, ne može se ni jedan klasičan ručak, pogotovo obiteljski, uskršni, započeti bez nekog pjenušca, pošto je to aperitivno piće po standardu, a u Hrvatskoj se trudimo sad dići taj standard na nivo. Tako da može pet nat od graševine, ugodno vino, malo slatkasto ili klasični ekstra brut, znači suho vino, Don Siro. Za recimo početak, ajmo reći doručak i neka predjela, preporučio bi Rajnski Riesling, Berbu 2021. Jako ugodno vino, nije napadno sa kiselinama, balansirano, ima puno voća, aromatike, čak i tropskog voća poput ananasa i svega, a opet ima i cvijeća unutra. A kasnije, uz malo teža jela, crni Pinot. Mislim da tu ne treba se puno ni govoriti, znači jako voćno vino, puno svega i pokazuje izvrstan plašivički teroar. A desert? Desert bi mogli čak na nešto malo jače po povodu, čak i macerirano, poput Rieslinga oranža ili Kjuarijan graševine. S tim da tu treba jako paziti da se to sve opet balansira. Vi gledate emisiju Od polja do stola na Z1 televiziji. Ostanite i dalje s nama. U malom selu Zabrđe, pored Gradeca, posjetili smo OPG Dom Luke i Ane Domjanić, koji su prije 10 godina započeli uzgojem ljeske i proizvodnjom lješnjaka. Mi imamo, znači mi smo zasadili 2500 otprilike lješnjaka. Naravno, poslije, zbog oštećenja, zbog nečega, zbog suše, postoje neke rupe, znači niti na ovoj parceli nisu svi, ali recimo da bi trebalo računati nekakvih 2500 lješnjaka i naš cilj, po svemu sudeći, bi trebala biti kila očišćenih lješnjaka po stablu. Mi nismo baš blizu toga, otprilike dobijemo oko pola kile, znači kad se to sve podijeli i povuče neki prosjek, oko pola kile. S tim da opet moramo naglasiti, na nekim parcelama, pošto ih imamo više, su lješnjaci daleko bolji nego na nekim drugima, pa u slučaju da bi išli reducirati broj nasada, možda bi neke parcele maknuli, pa bi samim time prosjek bio bolji. U kojoj su sad fazi lješnjaci? Pa lješnjaci sad taman kreću sa svojom vegetacijom, znači orezani su, ko što vidite napupani, odsvali jesu i čekamo vidjeti zametke pa ćemo moći procijeniti koliko bi moglo biti ploda. I kada je sezona zapravo lješnjaka? Koji mjesec? Pa mislim da će zrioba biti negdje u 9. mjesecu. Nadamo se tome. Uglavnom imamo količine da još uvijek prodajemo na malo i naša cijena očišćenog lješnjaka prve klase je 9 eura za kilu. Lješnjaka. Da, mi imamo nažalost više manjih parcela, znači imamo 10 parcela, ukupna površina je oko 4,5 hektara. Da, moram naglasiti da u cijeloj toj priči i svim tim našim borbama jedino financijska sredstva koja smo dobili, a da nisu vlastita, su sredstva Zagrebačke županije. Mislim, time ne želim omalovažiti neke druge, ali jednostavno je tako. Gdje plasirate svoje proizvode, lješnjake, poneprije? Znači, mi imamo web shop i uglavnom prodaja ide ili ljudi vide na web shopu, ili vide na webu, ili su nas negdje upoznali jer smo ponekad i na nekim sajmovima, pa to su uglavnom taj neki krug ljudi koji se možda širi među njihovim prijateljima i uglavnom
taj način prodaje. Nemamo, znači ne distribuiramo u dućane. Koliko ljudi kupuju lješnjake? E pa to mi je vrlo teško reći, ali naše još uvijek kupe. Znači još uvijek nemamo problem s plasmanom jer nemamo baš, nismo u punom rodu još uvijek, mada bi trebali biti s obzirom na starost nasada, ali ili je suša, ili je tuča, ili je nešto, pa tako da smo mi uvijek blizu punog roda, ali samim time nemamo problema s plasmanom. Uz lješnjake imate još neke proizvode? Da, mi se bavimo proizvodnjom hladno prešanih ulja i nastojimo svu sirovinu za ta ulja proizvesti sami. Znači, doista od sjetve do žetve. Probali smo i imamo još uvijek i neke biljke koje su možda malo manje zastupljene, poput lana ili sikavice. Ali možda drugi proizvod poslije lješnjaka bi bio suncokret i ulje od suncokreta, hladno prešano. Gospođa Ana Domjanić, ovo su vaši lješnjaci, kakvi su? Tako je, to je sorta istarski duguljasti i rimski, miješano, autohtona naša hrvatska sorta. Evo, ovo je znači prošlogodišnji rod iz 2023. Bili su dosta krupni, lijepi. Mi smo zadovoljni. Mi ih prvenstveno prodajemo jezgru, ali najviše ih koristimo znači, da bi napravili hladno prešano ulje od lješnjaka, koje je izvrsno za kožu. Zatim radimo namaz od lješnjaka i radimo brašno od lješnjaka. Znači, to je kao popratni proizvod nakon cijeđenja ulja iz jezgre lješnjaka. Mm-hmm. Za kolače je ovo brašno ili? Ovo je može u kolače, može u peciva, može u kekse. A namaz? Namaz možete direktno na recimo palačinke ili može isto u kombinaciji sa kolačima u kolače ili nešto drugo slično. Ulje lješnjaka također hladno prešano, 100% od jezgre lješnjaka. Jako je bogato vitaminima D i E, pogodno je za kožu od suhe do masne kože, jako dobro se upija i u biti ga je najbolje koristiti za kožu i kosu, ali također može i u prehrani, samo se ne smije zagrijavati. Znači ostale proizvode, počevši sa uljima od lana, od konoplje i od sikavice, također popratni proizvodi su lanino brašno i brašno od konoplje. A najveći, odnosno najbolji proizvod nam je ulje suncokreta, isto hladno prešano. Aha. Hladno prešano ulje znači da se ulje cijedi direktno iz sjemenki, konkretno ovdje suncokretovih sjemenki, na temperaturi manjoj od 40 stupnjeva, što znači da se ne gube nutritivna svojstva, ulje se ne miješa sa ničim, čisto je, znači direktno iz sjemenki pakiramo u boce. Sva ulja su hladno prešana, što znači da su ona sastavom bolja, zdravija, jer se ne gubi se njihov prirodni sastav, ne ubijaju se vitamini i ostale stvari koje ta ulja sadrže i mislim da su bolja za korištenje za zdravlje. Ovo je ulje od sikavice. Što je zapravo sikavica? Sikavica je jedna biljka slična čičku sa ljubičastim cvijetom i koje sadrži u sebi sjemenke. Ona u sebi sadrži silimarin koji je izvrstan za čišćenje jetre i općenito za čišćenje organizma. Proizvodi se također hladnim prešanjem na temperaturi do 40 stupnjeva, direktno sjemenke, izvlači se ulje na taj način, zadržava svoja svojstva. Što kupci najviše kupuju? Najviše kupuju suncokretovo ulje i pa ja rekla bi laneno možda. Evo, gospodin Luka, vi ste inače po struci informatičar, supruga je učiteljica, znači visoko obrazovani ljudi. Bili ste u Kanadi, vratili ste se iz Kanade pred nekoliko godina. Zašto? Pa vratili smo se iz Kanade pred sad već skoro 10 godina, a to su bili neki obiteljski razlozi. Prije toga sam radio u firmi informatičkoj tu u Hrvatskoj. Jednostavno mi nije odgovarao taj sjedilački način života, biti za računalom i ne znam, ovo me malo više ispunjava, jest da je financijski daleko manje isplativo, ali ono, valjda tu nastupa ta ljubav prema tome nečem. Prema zemlji, prema nasljeđu? Pa jedno i drugo, da. A sad, dokle ćemo to moći gurati, to ćemo vidjeti. Za sad je okej. U Velikoj Gorici bili smo na tradicionalnoj izložbi malih životinja.
Društvo za uzgoj i zaštitu malih životinja Velika Gorica 2005. organiziralo je u Velikoj Gorici 29. državnu i 17. županijsku izložbu malih životinja. U 4 sekcije, golubovi, perad, kunići i ptice, izloženo je gotovo 1000 eksponata. Saznali smo od Mihaela Pavišića, predsjednika društva. Na izložbi imamo 70 izlagatelja iz cijele Hrvatske. Dakle, od Zadra, Gospića, Karlovca, Novske, Nove Gradiške, Bizovca, Belišća, Osijeka, Koprivnice, dakle, gotovo iz cijele Hrvatske. U sklopu ove državne i županijske izložbe održava se 5 specijalnih izložbi. Posebno smo ponosni na specijalnu izložbu posavske kukmaste kokoši, koja je prošle godine u 11. mjesecu i službeno priznata od Ministarstva poljoprivrede. Dakle, mi kao Hrvatski savez imamo jednu standardizaciju i priznavanje pasmina, međutim, priznavanje od strane Ministarstva poljoprivrede i dobivanje certifikata je dobivana važnost iz tog razloga jer se mogu sticati poticaje. Projekat je trajao 4 godine, otprilike je utrošeno oko 400.000 kuna. Pokrovitelji projekta bila je Zagrebačka županija i dijelom grad Velika Gorica. Posavska kukmasta kokoš je priznata od Ministarstva poljoprivrede u 5 boja, to je zlatno smeđa, grahorasta, svjetlo siva, crveno šarena i žuta bijelo obrubljena. Dakle, svi koji su zainteresirani za uzgoj ove pasmine mogu komercijalizirati ovu pasminu koja je ušla u sustav poticaja od Ministarstva poljoprivrede i trenutno od Zagrebačke županije i grada Velike Gorice što se tiče lokalno. Dakle, da li će ostali gradovi i županije ući, o tome moraju vidjeti uzgajatelji na područjima na kojima jesu. Uzgajivači od Zagrebačke županije mogu ostvariti poticaj od 5 eura po kljunu autohtone pasmine peradi, odnosno 7 eura ukoliko se radi o ekološkom uzgoju. Dodijeljeno su šampioni i po bojama. Imamo šampiona u crvenoj šarenoj, 2 muška kokota. Imamo šampiona u žutoj bijelo obrubljenoj. Imamo šampiona u crvenoj boji, imamo šampiona u sivoj boji i u zlatno smeđoj boji. Posavska kukmasta kokoš ima jednu osobinu po kojoj se razlikuje od većine pasmina i u svijetu. Dakle, ima tu frizuru na glavi, vidite tu kukmu koja pada sa glave na potiljak. Krasio, lijepo široko nisko tijelo na nisko nasađenim nogama. Ona je inače jako zahvalna, relativno je mirna, nije plaha. Dobra je nosilja i moramo reći, ipak smo mi jeli mesožderi, da je iznimno komercijalna i ima iznimno kvalitetno meso. Jaja njezina su iznimno kvalitetna, bogata omega masnim kiselinama. Također imamo u sklopu izložbe specijalnu izložbu turopoljske patuljaste kokoši, poznatih naših Jureka i Katice, koje je naša udruga standardizirala i dovela do priznavanja od strane Hrvatskog saveza. Na izložbi imamo 5 izlagača sa 20 primjeraka u crveno-šarenoj i žuto-šarenoj boji. Također u sklopu državne izložbe imamo i specijalnu izložbu zagrebačkog prevrtača, to je pasmina koja je nastala na području grada Zagreba i Zagrebačke županije, koja je također ponos našeg podneblja, ali i cijele Hrvatske, jedan prekrasan golub. Imamo također i specijalnu izložbu sisačkog prevrtača. Ovo je prvi memorialni kup Ivica Radošević. To je član naš koji je bio jedan od najboljih uzgajatelja sisačkog prevrtača u Republici Hrvatskoj. I imamo specijalnu izložbu hrvatskog listonoše, jedne nove pasmine koju je također iznjedrila Udruga društva za uzgoj i zaštitu malih životinja Velika Gorica 2005. To je izložbeni pismonoša, oni lete, međutim zbog svog izgleda specifične glave i jačih nozdrva, sladnog tijela. On je popularan iznimno u našoj županiji i evo, njega smo dobili do priznavanja. Poštovani gledatelji Z1 televizije, to bi bilo sve za danas u našoj emisiji Od polja do stola. Hvala što ste bili s nama i gledajte nas ponovo sljedeće nedjelje u ovo isto vrijeme. A do tada, lijepo vas pozdravljamo.